zašto ja osobno vjerujem u veliki plan onaj plan koji se spominje za spašavanje čovječanstva i šta zapravo znači spašavanje čovječanstva uopće obzirom da ljudi mogu imati različite percepcije toga neki su u slučajeva ljudi su to čuli preko teoretičara zavjere, a to je prvi spominjao ona organizacija koja sebe potpisuje kao Q. I sad nekome na van se može činiti da su to gluposti i jedan dio ljudi će reći da je to patka, zajeb, odvraćanje pozornosti, psajop operacija itd. i tako dalje. I zapravo bilo je i trenutaka kad sam i ja u to sumnjao i mislio. To jest imao sam sumnju da bi to moglo biti. i Nije da nisam ja razmišljao u tom smjeru i da da mi nije to padalo na pamet i svakom ljudskom biću koje razmišlja logično i pokušava sa logične strane neke stvari zaključiti, se tako to može i činiti. I stoga je tu potrebna intuicija, tu je potrebno duhovno viđenje situacije da bi mogli razaznat je li taj veliki plan istina ili je laž. Ono što ja mogu reći, znači, ja znam što je meni pokazano i rečeno, ali i da mi nije, recimo, da se sad maknem od toga da evo kažemo da sam isprojicira ovaj, svoju vlastitu želju u informacije što je uvijek moguće naravno to se događa često kod ljudi da vlastitu želju isprojiciraju kao svu vlastitu intuiciju ili glas duhovnog vodstva to se zna često dogoditi kod ljudi i onda tako pogriješu u tim procjenama ali ono što je ja mogu reći, znači sad od, uh, od prvog mjeseca, od kad sam se vratio na duhovna savjetovanja, a i prije, znači i prije kad sam opet to radio pa sam pauzirao, znači sad ova zadnja tri mjeseca, koliko to radim, imao sam priliku da jedan dio, dobar dio ljudi koji su mi se javili su terapeuti ili iscijelitelji ili kanali ili znači već rade to ili tek treba ukrenuti sa, uh, sa, takvim radom. I po čemu ja tu vidim da zapravo zaista postoji plan? Zato što mi je pokazano, znači kroz ta savjetovanja, kroz, rad, kroz rad s ljudima, da postoje ljudi koji će odigrati važnu ulogu u pomaganju čovečanstvu u sad na dobu, koji će biti onako, tam, po mom mišljenju, onako šokantno, šokovito zbog otkrivanja ili tiga onog biblijskog razotkrivenja na jedan, na jedan, na jedan način. I onda tako kad imaš iskustvo, kakvog ja sam sad imao da, razgovaram s ljudima i da mi njihovo duhovno vodstvo pokaže gdje će oni radit, što će oni radit, s kime će ti ljudi radit, kako će isciljivat uh, i tako te neke stvari uh, ti vidiš da postoji plan. Znači to nije jedna osoba, to je dosta ljudi s kojima sam radio savjetovanje koji treba biti iscijelitelji, koji će imati ključne uloge u stvaranju novog, uh, novog čovječanstva, jel? oni će se tek, neki su se aktivirali, neki će se tek aktivirati. I onda, ako uzmem tako, recimo, 100, evo, 100, 200 zadnjih savjetovanja koja sam napravio, i kad podvučem crtu, i kad vidim koliko njih se javilo da će to raditi u budućnosti, i kad vidim otprilike gdje će oni biti smješteni, i li putovati, će li biti na našim nekim područjima, ovamo, tamo, ono, počinješ, počinje ti se ocrtavati pattern, počinješ primjećivati, odnosno počeo sam primjećivati stvari koje tada nisam prije primjećivao. Jel? Iz tog razloga sam ja uvjeren da postoji plan, da se plan izvršava, polagano, sporo, ali sigurno. I da mi jasno zapravo da ljudi mogu sumnjati u to, jer bez šire perspektive, bez izlaska, bez izlaska iz straha, nije uće moguće vidjeti taj plan. Taj plan je skriven i vide ga oni koji ga trebao vidjeti, isporučuju te informacije koje, ljudima koje treba isporučiti i drugi, mnogi drugi ljudi će se aktivirati. Ima ono staro proročanstvo Hopija, jel? Ja mislim da je Hopi koje kaže tek kada zemlja bude potpuno uništena, okupit će se e, kako ono pleme e, duge jel rainbow ja mislim da je tako pisalo koji će se iz svih krajeva svijeta svih nacionalnosti koji će se udružiti iscijeliti zemlju i napraviti je ponovno zelenom i, i zdravom u to doba mi ulazimo koliko će to trajat ne znam ja smatram da smo tek na polovici ili početku i da moramo tek proći e, <laughs> ne znam, malo onako malo, malo izazovnija uh, vremena. Jel? Uh, ovo nije za svakog, kraj nije za svakog kako je Cube i, i napisao. I na zemlji će ostati ljudi koji trebaju ostati i koji će graditi novo čovječanstvo. I to je to. Sve ovo što se događalo možemo gledati s jedne perspektive uništavanja čovječanstva i to je točno a s druge perspektive možemo gledati kao jednu božansku eliminaciju svih i svega koji nisu u skladu sa onim što dolazi i ništa ne može zaustaviti ono što dolazi tako da moje mišljenje je moje iskustvo je da će na zemlji ostati oni ljudi koji su spremni se transformirati iz cilice, se, koji su spremni prihvatiti božansko i božanski red i ovaj, raditi i djelovati na stvaranju to jest iscjeljenju civilizacije, stvaranju novog čovječanstva, nove djece, novih duša koje će dolaziti. Postoje dvije, dvije krajnosti, jedna je ta loša krajnost porobljena, a druga je ova. Ja vjerujem na ovu drugu pozitivnu i ona u veliko ovisi o nama. Tako da bilo bi poželjno da nekako izađemo iz uloge žrtve i da prihvatimo svu sudbinu, svu darmu, i da počnemo djelovati. Ovo ovaj je moj poziv svima da počnete djelovati. Neka ovaj video dotakne sve one kojima treba ova informacija da se pokrenu. Ima nas različitih. Nismo, ne moramo biti svi iscijelitelji. Moja uloga tu je takva i događa se da mi dolazu iscijelitelji koje trebam pokrenuti. Ali bit će graditelja, bit će poljoprivrednika. Svi oni će ostati ovdje na zemlji koji trebaju ostati. Razlika je samo u svjesnosti, odnosno da li ti ljudi, te i muškarci i žene, mogu primiti u svoje tijelo svjesnost, a je nazvat Kristova svijest, s kojom će oni spuštati božanske informacije i manifestirati je u fizičkoj realnosti. Eto ga, dragi ljudi, hvala vam puno, toliko od mene za sada. Vidimo se i slušamo se nekom drugom prilikom. Svako dobro, čao, pozdrav!